Dobar dan s prostora Zagrebačkog Velesajma. Vani je već jesen, a ovdje u uredima pripremaju jedan događaj koji će se zbiti na proljeće, a to je Zagreb Auto Show. A na Zagreb Auto Show, koji će se dogoditi od 10. do 15. travnja, ćemo moći vidjeti i automobil koji danas predstavljamo. Napraviti limuzinu od kompaktnog automobila nije lak zadatak. Nekim dizajnerima je to izazov, a nekima je kazna. I dosta rijetko u toj kategoriji uopće možemo vidjeti neki uspjeli uradak. I sad dizajneri imaju dva smjera na raspolaganju. Mogu napraviti elegantan automobil koji neće biti toliko funkcionalan ili mogu napraviti praktičan automobil, ali koji će izgledati kao da je netko pozadje zavario sanduk. Ipak, zahvaljujući povećanju dimenzija, oni su dobili nešto više prostora za kreativnost. Tako da ovaj Megane, koji još zovu Grand Coupé, jedna vješta kombinacija limuzine i kupea i karakterizira ga ova elegantna krovna linija. S ovom limuzinom koja je zamijenila Fliance, Renault je kompletirao novu generaciju Megana u kojoj više nema berline stroja vrata i kabrioleta. Kako bi najbolje dobili dojam o dimenzijama ovog automobila, možemo reći kako je debelo dulji od prve dvije generacije Renault Lagune, dok je od treće svega nešto kraći. Kako smo to već naučili kod Renaulta, ergonomija je primjerna, a položaj sjedanja čak i nije trendovski visok. Ipak, prednja sjedala, koja inače pružaju solidnu bočnu potporu tijelu, imaju previše mekan naslon, što bi moglo predstavljati problem za leđa vozača i suvozača na nešto duljim putovanjima. Za koljena straga, te laktove iz prijeda i straga, nudi više prostora, a to su već vrijednosti koje su u samom vrhu klase. S 508 litara to je drugi najveći prtljažnik u mainstream kompaktnoj klasi. Dobre stvari su to što je lijepo obložen, ove šarke ne ulaze unutra u prtljažni prostor, a uz doplatu može se dobiti i otvaranje prtljažnika pokretom noge ispod odvojnika. Za volanom je ugođaj jednak onome koji imamo u kompaktu i karavanu, znači jako puno mjesta za noge, puno mjesta u širinu, sve je uredno. Ovaj veliki ekran Airlinka je postavljen na dohvat ruke, a i upotrebljeni su poprilično ugodni i kvalitetni materijali. Prednjom armaturom dominira veliki zaslon od 22 cm infotainment sustava Airlink 2, koji već uobičajeno obuhvaća cijelo mnoštvo funkcija podešavanja. Međutim, traženje željene funkcije tijekom vožnje može odvući pažnju s prometa, pa koliko god to bio zabavan gadget, toliko ometa koncentraciju na samu vožnju. Tu je sustav Multisense s 5 postavki načina rada motora, konfiguracije instrumenata i boja unutarnje rasvjete. Od dodatne opreme svakako je za preporučiti full LED prednja svjetla, koje imaju automatsku aktivaciju dugog snopa, a uz ovu doplatu u ovoj kombinaciji automobil ima puno atraktivniji svjetlosni potpis, to se danas tako zove kad vam prednja LED svjetla daju svojevrsni oblik prednjem dijelu i prepoznatljivija su na cesti. Ovakav isti svjetlosni potpis ima i veći Renault talisman. Iako je dosta veći od hatchbacka i ima dulji međuosovinski razmak, svega 23 kg je teži od jednako opremljenog i jednako motoriziranog hatchbacka. Hrvatska je tradicionalno tržište za turbodizele, tako je za očekivati da će i ovaj automobil biti najtraženiji u takvoj verziji. Tesni automobil pokreće jedan 5-litreni DCI sa 110 konja i 260 Nm. Ovaj motor pruža odličan kompromis po pitanju voznih karakteristika, potrošnje, a pogotovo cijene. Potrošnja je tijekom našeg testa iznosila oko 6 litara na otvorenoj cesti i malo iznad 7 u gradskoj vožnji. Limuzina je u vožnji zbog udobnije podešenog ovjesa ugodnija od kompakta i bolje pegla lošu cestu, a zbog osovinskog razmaka većeg za 4 cm, nijansu čvršće drži smjer pri brzom tempu na otvorenoj cesti, a solidno se drži i u zavojima. Stoga ne čudi optimizam Renaultovih čelnika kad vjeruju da će Grand Coupé uhvatiti 25% udjela u ukupnoj prodaji novog Megana.